Antonija Šola ove će blagdane pamtiti i po prvom božićnom albumu. Neda ukraden otkrila detalje nastupa u Las Vegasu. Novi album Pavla Mašića, posvećen skladatelju i orguljašu, akademiku Franji Duganu. Ansambl Hajo obilježio 30 godina stvaralaštva. Premijera spota Opušteno, izvode Vlado Kalember i Srebrna krila. U krugu prijatelja i obitelji Antonija Šola predstavila je svoj prvi božićni album naziva Sretan Božić ljubavi. Na albumu se nalazi 11 autorskih pjesama, a neke od njih Antonija je predstavila u intimnoj atmosferi. Ja sam toliko bila uzbuđena zapravo što se radi album i da sam u toj energiji, u tom nadahnuću, nekako sve se pokrenulo, mislim da je od te moje želje da se to ostvari, da je zarazila sve moje suradnike i da su svi tako istom tom željom kojom su zapravo bili zaraženi sa mnom zajedno radili. Evo, sretni smo da smo došli do finalizacije projekta i da je stvarno sve već napravljeno i da radimo promociju. I što drugo da kažem nego da, evo, voljela bih samo da i ljudi zavole pjesme jednako kao što sam ih ja s ljubavlju stvarala. Single kojim Antonija promovira novi album je pjesma Mir u duši, a kao i većinu pjesama na albumu, napisala je sama Antonija. Single je dobio i spot koji je premijerno prikazan na CMC televiziji. Teško mi je bilo izabrati jednu pjesmu, ja sam htjela snimiti spot za sve. Teško izvedivo u mjesec dana, ali evo, zahvaljujući Dariju Lepoglavcu i Dar Pro njegovoj produkciji, imamo prekrasan spot, toliko topal, toliko iskren. Jan Jakovljev i gitarista koji je odsvirao sve gitare glumi u spotu, hoću reći ne glumi u spotu, odnosno nekako smo to, već smo postali prijatelji i prirodno nam je bilo i to odglumiti, što bih rekla. I ovoga, evo, sami pogledajte spot, toliko je ovoga, tog božićnog nekakvog lijepog ugođaja u njemu. Na albumu se nalazi i božićna obrada Antonijinog velikog hita Zovem da ti čujem glas. Zovem da ti čujem glas, da te podsjetim na nas, da te pitam kako si, što je novo ljubavi. Od te ideje zapravo negdje i krenulo. Producent albuma Sven Gleđa, moj suradnik, je rekao, pa znaš, trebala bi tu pjesmu napraviti, da ju napravimo onako nježno sa zvončićima. I savršeno se uklopilo, dve male promjene u riječi presretna sam. To je pjesma koju sam, jedna od prvih koje sam i napisala zajedno sa Mirom Buljanom. Tako da nekako početak se sad tu vratio u moje stvaralaštvo i dali smo jedan novi zvuk, drukčiji izražaj, zrelije pjevanje i sve je nekako se poklopilo. Da je obitelj Šola talentirana, govori činjenica da je Antonin brat Tomislav sudjelovao u izradi albuma svirajući bas gitare. Antonija ističe da je najdraži Božić upravo onaj u krugu obitelji. Zapravo sa svojom obitelji volim biti najviše na Božić, gdje god to bilo. Sad, da li smo kod kuće, da li negdje idemo u gosti, da li idemo na putovanje. A zato mi je i drago, ovaj CDR i brat moj Tomislav Šola je svirao bas gitare i sve to nekako doprinjalo tom ugođaju. Tako da, mislim, gdje god bila, bit ću negdje sa svojim najbližima. Super, ajmo reći, prvi put da sam potpisan na nekakvom albumu, tako da mi je bilo zadovoljstvo, a surađivati je bilo super, mislim, znamo se cijeli život, pa nije bio problem. Antonijin božićni album u pop akustičnoj produkciji nastao je u suradnji s Croatia Recordsom i prava je glazbena poslastica za sve koji se žele prepustiti blagdanskoj čaroliji. A sve je lakše kad u timu igraš, kad od nikoga srce ne skrivaš. Šumi, šumi, ja vore, noći su mi najgore. Godinu u kojoj obilježava 50 godina sjajne karijere, Neda ukraden ispraća na najbolji mogući način. Njezin koncert Mojih prvih 50, održan ovog ožujka u Lisinskom, trajno je zabilježen na Blu-rayu i dvostrukom CD-u, a priznanja i dalje stižu sa svih strana. Zbog onog rumunjske televizije, Neda 2019. putuje u Las Vegas, gdje će nastupiti u sklopu European Music Festa. Preporuka rumunjske televizije je išla u smislu, ako trebate nekog originalnog koje je dugo godina
ima svoj pečat, svoje mjesto u muzici, svoj autentičan zvuk, a koji u isto vrijeme ima pjesme koje su prevedene na razne svjetske jezike, onda je to Ne da ukradem. Jedna vrlo ozbiljna priča, jedna nevjerojatna svjetska šansa koja ne znam kome se sa ovih prostora ukazala. Pazite, to nije Eurovision Song Contest je fantastično, ali to otpjevate jednu pjesmu i ako sad ne, dobro ne prođete nikom ništa, vratite se kući kao da nigdje niste ni bili. Jel? Ovo je 60-minutni show program koji ide na NBC-u, na Fox-u, koji je na trgu Las Vegasu, koji je na svjetskom stage-u na kome će nastupiti Enrique Iglesias, Modern Talking, Patricia Kaas i Ne da ukradem. I šta sad ja da kažem? Ono, thank you very much, thank you so much. Pripreme za live nastup već su u tijeku, a uz Nedinu predanost da svaki detalj bude razrađen do savršenstva, sigurni smo da će naša regionalna zvijezda zabljesnuti i na svjetskom zvjezdanom nebu. Naš najnagrađivaniji izvođač klasične glazbe, orguljaš i čembalist Pavao Mašić, predstavio je svoj novi album pod nazivom Franjo Dugan, sabrana djela za orgulje. Ovim se dvostrukim albumom prvi put prezentira Duganov cjelokupni opus za orgulje. Što se tiče Franje Dugana i njegovih skladbi za orgulje, to je nešto što se svi hrvatski orguljaši tijekom studija zapravo i kroz život susreću. I vjerujem da nema orguljaša koji nije u životu u jednom trenu svirao neku Duganovu kompoziciju. Ja se konkretno Duganom bavim od 2010. godine nešto intenzivnije i shvatio sam da je većina njegovog opusa niti je snimljena, niti je dostupna, a niti imamo uvid u sve što je Dugan zapravo napisao, tako da ovaj album koji smo večeras promovirali je zapravo jedan dokument, jedno bogatstvo informacija. Skladatelj, orguljaš i glazbeni teoretičar Franjo Dugan bio je tvorac prvog značajnog orguljskog opusa. Franjo Dugan je bio nevjerojatna osoba, uopće mi nije jasno koliko je mogao vremenski stići sve što je napravio, napisao nekoliko, preko 6-7 udžbenika glazbe, bio je nastavnik muzičke akademije za koji je osmislio čitav program studija, bio je njen rektor, bio je akademik, bio je dakle 50 godina orguljaš u Zagrebačkoj katedrali i pisao je gotovo 30 godina je vodio razne časopise u kojima je bio i urednik i pisao članke, dakle to je jedna hiperprodukcija. Zanimljivo je da su sve skladbe snimljene na instrumentima iz Duganova vremena, i to na orguljama Zagrebačke katedrale i orguljama Sjemenišne crkve na Šalati. Sve skladbe na ovom CD-u su snimljene na dva instrumenta i to su dva reprezentativna instrumenta u Hrvatskoj. Prvi je svakako Zagrebačka katedrala, odnosno instrument radionice Valker za kojim je Dugan proveo 50 godina. A drugi sam izabrao zapravo instrument hrvatskog graditelja, radionice Heferer, koja se nalazi u crkvi na Šalati. To je jedna, praktično rekli bismo, bazilika. Toliko je velika crkva u kojoj instrument nije toliko velik, ali je toliko moćan. I Dugan je bio jedan od glavnih, da tako kažem, autora tog instrumenta, jer se upravo u načinu gradnje tog instrumenta ogledaju one estetike koje je Dugan zastupao kod gradnje orgulja. Mašić ističe da je ovaj album jedan od najvećih projekata kojim se do sada bavio. Izvedbu sabranih dijela prati i dvojezična knjižica u kojoj je bogato dokumentiran portret Franje Dugana. Osim albuma tu je i knjižica, bogato opremljena u kojoj se predstavlja Dugan, evo ja bih rekao gotovo po prvi put u svakom slučaju u smislu dakle snimke. Tako da će od sada svima biti dostupno taj njegov opus za orgulje koji u povijesti hrvatske glazbe je zapravo prvi relevantni opus. Prve velike kompozicije za orgulje nakon jednog dugog perioda priučenih orguljaša. Svečanim koncertom u Subotici ansambl Hajo obilježio je 30 godina postojanja i zajedničkog rada. Koncert su započeli uz stihove pjesme, uz tambure Život prođe i uz društvo dobrih ljudi, koja ističu najbolje oslikava njihov životni put. 1988. godine prvi puta su zajedno zasvirali i od tada se profesionalno bave glazbom. Svih ovih godina ansambl njeguje i čuva tamburašku glazbu, ali i stvara nove pjesme koje velikim dijelom potpisuje član Tomislav Vukov. I ne brojim dane, noći,
nek godine malo stanu, život će mi brzo proći. Iza njih su brojni festivali, a nagrade i priznanja osvajali su i kao izvođači i kao autori. Na slavljeničkom koncertu predstavljene su i pjesme s novog autorskog albuma Tu su moji dobri ljudi, tu su moje uspomene, u izdanju Croatia Recordsa, a istoimena naslovna pjesma ujedno je bila leitmotiv večeri. Pjesme s albuma već su izvedene na festivalima Zlatne žice Slavonije i festivalu Bunjevačkih pisama, prepoznate od struke kao i publike, koja ni ovog puta nije štedjela svoje dlanove. Da je vina kap, što briše svaku bol, prijatelji da u ponoć sjednemo za stol. I žene najljepše, da budu s nama sve, emirati, dijamanti nisu za mene. Zato noćas svirajte, noćas pjevajte, reći ću vam jedno samo, slušaj, slušaj vamo. O, o, opušteno, samo lagano, no čas ljubit ćemo sutra ponovo. O, o, opušteno, samo lagano, dobro vina, lijepi žena, uvijek premalo. Žene najljepše, da budu s nama sve, tebe dnevni politika nisu za mene. Zato noćas svirajte, noćas pjevajte, reći ću vam jedno samo, slušaj, slušaj vamo. O, o, opušteno, samo lagano, no čas ljubit ćemo sutra ponovo. O, o, opušteno, samo lagano, dobro vina, lijepi žena, uvijek premalo. Uvijek premalo.